Kako ulagati u Bitcoin ako ste zakasnili, ako ga sada gledate po ovoj cijeni i vuče vas želja da prvi put uložite u Bitcoin? Evo kako, ali vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, treba će mi marker, treba će mi tabla, jer sada ću vam reći jednu svoju teoriju, neka to bude samo moja teorija, i da ništa ovdje ne shvatite kao financijski savjet, kao kripto savjet, kao nagovor na kupovinu, nagovor na prodaju. Na ovom kanalu isključivo prenosim jedno svoje putovanje, šta kupujem, šta prodajem, kad kupujem, kad prodajem, šta mi se sviđa, šta mi se ne sviđa, sve o čemu pričam, posjedujem već sam investitor u sve te projekte, vi tražite nešto drugo za sebe. Ovaj kanal ako vam se gleda čisto da vidite jedno moje putovanje i to je to i zato se subscribe ako još niste. I možete se učlaniti u kanal ako niste kroz tjedan od 8 sati. navečer imamo live stream samo za članove uvijek. Pa eto pridružite nam se da sam ja na početku. Da sada gledam ovaj Bitcoin na 70.000 dolara i razmišljam imam neki novac sa strane imam neki višak imam nešto ne znam gdje ću s tim i eto vučam ja vidim taj neki bitcoin i kažem evo idem ja sada ulagati kako se postaviti taj bitcoin je odradio recimo ovo nije sad bitno točno kako izgleda krivulja, ali eksplodira je u godinu, godinu, nešto dana. Bitcoin je bio na, sad zamislite sa 16.000, ode na 70 vi računate, ovo je za mene gotova priča. I dalje vas vuče i želite investirati u Bitcoin. Kako bi ja sad raspoređivao te uloge, kako bi se ja postavio kad je Bitcoin u pitanju i da prvi put krećem na 70.000 dolara cijenu Bitcoina. Prva i osnovna stvar da bi uopće shvatili u što ulažete gdje vi idete i što možete očekivati u budućnosti i što je to bitcoin zaista već smo tisuću puta ponovili ali moram još jedanput ponoviti zaista bih preporučio svakome da pročita knjigu bitcoin standard znači bitcoin standard neka to bude prvi ulog a onda nakon što sam pročitao knjigu bitcoin standard sad trebam rasporediti svoja ulaganja u taj bitcoin i trebam početi ulagati ja bi to rasporedio na sljedeći način 70% 30%. E sad šta bi raspoređivao u neke druge projekte? Ne. Znači pričamo isključivo o ljudima koje ništa drugo ne zanima nego samo Bitcoin i kako bi se ja postavio. Ovako. Cijena je tu gdje je i ja sam pročitao knjigu Bitcoin standard i ja očekujem od Bitcoina, da će mi odraditi nešto u 2, 3, 4, 5, 6, 8 godina, nije ni važno. Recimo, ajmo reći dva halvinga nakon ovoga i nakon onog sljedećeg halvinga. Očekujem neke rezultate. Procijenio sam da mi banka daje nikakve loše kamate, da gdje god da se neki novac uloži sve to riskantno. Idem ja u Bitcoin da sačuvam vrijednost, da mi ga ne pojede inflacija i long term, dugoročno čak da se i to nešto oplodi. Evo ovako, 70% ide u Bitcoin. Po svim cijenama. 70.000, 71.000, 75.000 ili padne na 60 ili na 50, nije važno. Jednom tjedno 20 dolara ponedjeljkom ili 2.000 dolara ili milijon, nije bitno koliko. 100 dolara, 10 dolara, 30. Koliko god. 70% od cijele investicije ide u Bitcoin. Lagana tehnika jednom tjedno, jednom mjesečno, kako god vi mislite. A 30% ide u rezervu ja bi 30% odvajao cijelo vrijeme u rezervu. I sad prošlo je mjesec, dva, mjesec dana, dva mjeseca, tri mjeseca, četiri mjeseca, pet mjeseca. Vi, vi konstantno kupujete Bitcoin, kupujete, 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 kupujete i 30% konstantno ostavljate u rezervu. Zašto je rezerva? Dogodi se još jedan rat veliki, dogodi se pandemija, dogodi se ludilo, dogodi se cirkus, neko baci bombu. Svašta se može dogoditi. Sva svjetska tržišta se sruše. I vi tada taj Bitcoin koji ste prvi put u životu vidjeli na 70 tisuća, odjednom probudite se i gledate ga na 40. Početnici paničare, početnici žale, početnici plaću, ajme majko, oni samo gledaju stanje. Pokoliko su kupovali, gledaju sad stanje, koliko su u minusu i oni su u panici, a vi slavite. Vi slavite jer vas je počastilo, jer ste gradili 30% rezervu, strpljivo, studiozno, disciplinirano, ako se dogodi neki veliki poremećaj na tržištu, ako taj Bitcoin potone 30, 40%, 50%, nebitno koliko, vi imate priliku kupovati ga na velikom popustu u tom trenutku. I sad mnogi kažu, što ako se ne dogodi taj trenutak? Neće se dogoditi, super. Znači godinu, dvije dana vi ste kupovali sa 70% svega što ste spremni uložiti u taj Bitcoin i tu ste napravili ludilo novce, cijena je otišla gore, odlično, ovih 30% koji vam se nakupljalo, Uzmite taj novac, uložite u nešto drugo. Kupite si montažnu kućicu, tamo stavite u maslinik. Otvorite dijete u frizerski salon. Ne nebitno, znači imate kapital, imate kapital u nešto drugo ga uložite, sve super, sve pet. I onda će biti ono pitanje: Ajme majko, zamisli, zamisli da sam išao po svome da sam sve živo utrpao. Je, lako je bit general poslije bitke kad cijena eksplodira. Međutim, zamislite da ste sve uložili 100% u Bitcoin na 70 tisuća i on padne na 35, a vi nemate sredstva da kupujete na popust. Nemate sredstva da budete još jači igrač na ovoj sceni. I zato, vi kako god želite, vi kako god želite, ako ste prvi put u kriptu, ja znam kako bi ja napravio. Ali to je samo moje. Ono što vam ja mogu savjetovati je da pogledate na našem portalu najnovije vijesti. Zadnja dva dana smo sve rekorde porušili u broju posjetitelja. Imamo sad baš onako dosta članaka, trudimo se. Tako da bit će nam zadovoljstvo i čas malo da nas tamo ispratite. I pogledajte još koji je video na kanalu i vidimo se večeras u 8 za Jumbo članove u livestreamu. Veliki pozdrav!